Različiti načini financiranja sredstvima Europske unije dostupni su milijunima studenata, tisućama istraživača, mnogim gradovima, regijama i neprofitnim organizacijama. Financiranje je dostupno i svim poduzećima, neovisno o njihovoj veličini i djelatnosti. Svake godine Europska unija podupire više od 200.000 poduzeća. Među njima je i tvrtka Reta iz Karlovca. Bila je jedna od prvih u Hrvatskoj koje su se odvažile potražiti bespovratna sredstva iz europskih kohezijskih fondova. U nekoliko godina Reta je uspješno provela 3, a uskoro će započeti i s provedbom 4. EU projekta. Ukupna vrijednost projekata je 7,6 milijuna eura, odnosno bespovratno sredstva koje smo dobili za projekte je 2 milijuna eura. Svojim prvim i najvrijednijim europskim projektom Reta je izgradila i opremila potpuno novu poslovno-proizvodnu halu u Karlovačkoj poduzetničkoj zoni na Ilovcu. Prvi projekt ove zgrade bio je projekt vrijedan 42 milijuna kuna. Bespovratno smo dobili 11,8 milijuna kuna na njemu. Zgrada je završena 2017. godine, tada je počela i proizvodnja i nedugo nakon što je proizvodnja ovdje počela se i uprava preselila sa stare adrese Zagrebačke 37, gdje još uvijek nam stoji trgovina, maloprodajna i veleprodajna. Sama izgradnja pogona bila je lakši dio posla, onaj izazovniji tek je uslijedio. Najkompleksniji dio uz izgradnju zgrade je bila upravo nabavka strojeva. Strojeve smo nabavljali iz Kine i iz Koreje, odnosno preko javne nabave oni su nam se javili. Stvarno je postojala jezična barijera, dobavljači opreme su došli ovdje i montirali su stroj, dok viši menadžment u firmi natuca i zna engleski, radnici koji su došli nažalost većinom nisu znali engleski pa smo se svakako sporazumijevali. Najbolji alat u tom trenu je bio upravo Google Translate umjesto bilo kojeg ključa za montažu tog stroja. Ali usprkos svim nedaćama i izazovima uspjeli smo se snaći, porazumjeti, stroji funkcioniraju odlično. Potom je proveden projekt koji je po novčanoj vrijednosti najmanji, ukupno više od 895.000 kuna s bespovratnom potporom od 659.000 kuna, ali po efektu na poslovanje izuzetno važan. U sklopu IKT EU projekta nabavili smo svu računarsku opremu i softver ERP sustav naziva Pantheon, koji nam je omogućio digitalizaciju proizvodnje, unosa naloga i ubrzavanje procesa proizvodnje. Trećim projektom vrijednim 15,3 milijuna kuna za koji je iz programa REACT EU bespovratno stiglo više od 4 milijuna kuna. Reta je nabavila nove strojeve, ovoga puta iz Italije. Njima je proizvodnja čavala i žičanih proizvoda dodatno modernizirana. Svaki stroj koji smo kupovali je bila svojevrsna nadogradnja, povećanje kapaciteta, ali i količine proizvoda koje možemo proizvoditi. Ovaj stroj koji je iz zadnjeg projekta koji smo proveli je stroj za provlačenje žice. On uzima žice velikog dijametra i provlači ih kroz svoje bubnjeve da dođe na traženi manji dijametar. Svakako ova linija iza nas nam je pomogla da povećamo kapacitete, zamijenili smo jednu puno stariju liniju koju smo imali, de facto smo poduplali svoju proizvodnju žice. Ove godine na red će doći izgradnja 550.000 eura vrijedne solarne elektrane. Bespovratna potpora je 384.000 eura. Ovaj projekt solarne elektrane omogućit će nam da sa vlastitim izvorom električne energije opskrbljujemo svoju proizvodnju putem solarnih panela. Već u ovoj godini plan je javiti se na barem još jedan europski natječaj jer iako je za sve spomenute investicije tvrtka uložila puno više vlastitoga novca, dio koji stiže bespovratno iz EU je vrlo značajan. Ova 3 projekta su doprinijela da Reta naraste kako sa prihodima, sa prometom, sa proizvodnjom, tako i sa količinom radnika. Prije nego što smo se počeli baviti sa EU projektima i provoditi EU projekte, Reta je imala 30 radnika, što se kroz ove projekte povećalo na 83. Znači višestruko smo premašili brojku s kojom smo startali, a u budućnosti nam je plan da imamo 90 plus radnika. Potencijala za širenje i povećanje proizvodnje svakako ima. Vjerujem da i ove kapacitete koje smo sada napravili i povećali, da će nam u budućnosti zapravo biti nedostatni, da ćemo morati povećavati još više. I svakako očekujemo još investicija, još ulaganja i još povlačenja novca iz Europske unije.